Predraga braćo i sestre, u ovaj predvečernji već noćni je sat, 20 sati, mi blagoslivljamo oganj. Neka Gospodin posveti oganj. Ti si po svome sinu dao vjernima sjaj ovoga svoje slave. Posvetio si ovaj novi oganj, zato smo ih pokadili ga, stavili nove tamjene. Hvala što ste upalili oganj. Pamtite da u buduće ne bude čekanje za oganj. Dalje idemo ovako. I daj da uzajamno možemo slaviti, štititi i čista naša srca stići za blagdan vječnog života u slavu po Kristu Gospodinu našemu. Ovdje imamo svijeću, uskrsne dođe. Ima okomita i vodorovna crta. Izgovaramo riječi Krist jučer i danas. Onda imamo početak i svršetak, odlično dobro se sjetila. I slova alfa i omega. I njegova su vremena 2026. godina i vjekovi. To smo značili. Blagoslovili smo. Ti imaš puno viška mjesta. Svjetlo Kristovo, nije upaljena svijeća, kako ćemo to? Dajte ti, brate, pali svijeću.
Vjerujem da ste lijepo svi došli, sva svjetla upaljena, pokazat ćemo uskrsni svijet. Daj mi sam je. Neko splitne sa nebesko mnoštvo anđela, neko splitne službenici Božji i za toliko kralja pobjedu, neka jekne trubja spasenja, nek se raduje i zemlja tolikim obasja na bljesku i rasvjetljena sjajem vječnoga kraja, neka osjeti da je nestalo po čitavome svijetu mraka. Nek se veseli majka crkva, urešena bljeskom tolikoga svjetla i silnim poklicima naroda, nekova odjekne dvorana. I vas zato molim, predraga braćo, okupljene oko tako divnoga svjetla, sa mnom zajedno da zazovete milosrđe svemogućega Boga. Daj da koji se udostojao i bez mojih zasluga ubrojiti među svoje levite, ulijem jasnoću svoje svjetlosti i pomogne da otpjevam hvalospjev ovoj svijeći.
Gospodin s vama. Gore srca. I Sinu njegovu jedinorođenomu Gospodinu našemu Isusu Kristu, svim zanosom srca i duše i službom svega glasa slavu pjevati. On je za nas vječnome Ocu Adamov dug isplatio i zadužnicu stare krivice izbrisao svetom krvi. Ovo su naime vazmeni blagdani u kojima se onaj pravi jaganjac ubija, čijom se krvlju posvećuju pragovi vjernika. Zaista svete noći u kojoj si najprije učinio da naši oci, sinovi Izraelovi, izvedeni iz Egipta, more crveno neovlaženi prođu. Ovo je dakle noć koja je svjetlošću stupa rasprašila tvine grijeha. Ovo je noć koja je danas po svem svijetu one što u Krista vjeruju. Od tmina grijeha i od opačina svijeta otima vraća milosti i pridružuje svetosti. Ovo je noć u kojoj je Krist raskinuo okove smrti i kao pobjednik od mrtvih ustao. Jer ništa nam i ne bi koristilo što smo se rodili, da nismo imali sreću zadobiti otkupljenje. Odine li dobrote tvojega milosrđa prema nama. O nedokučiva li Adamova grijeha, darova otkupiš, sina si predao. O zaista potrebna Adamova grijeha, što Kristovom smrću bi uništena. O sretne li krivice, koja je zavrijedila takvoga i toliko otkupitelja imati. O zaista blažene noći, koja je jedina bila dostojna znati vrijeme i čas u kojoj je Kristus krsnuo od mrtvih. Ovo je noć
o kojoj je pisano i noć će biti rasvjetljena kao dan i noć mi je u radostima mojim rasvjeta. Svetost dakle ove noći goni zločine, pere krivice i nevinost vraća palima, a radost tužnima. Goni mržnje neostavljeni, uspostavlja slogu i sagiba vlasti. Molimo te dakle, Gospodine, da ova svijeća posvećena na čast Tvoga imena neoslabljeni ostane, da razgoni tamu ove noći i primljena na ugodan miris svijetli nebeski. Neka se pridruži plamen njezin, jutarnja zatekla danica. Ona velidanica koja nos ne zna zalaza, Krisi tvoj koji se povrati od mrtvih i vedro zasinu ljudskome rodu, te živi i kraljuje u vijeke vjekova. Dobro, malo mi vas. Početak knjige Postanka. U početku stvori Bog nebesa i zemlju. Zemlja bijaše pusta i prazna. Tama se prostirala nad bezdanom. I Duh Božji lebdio je nad vodama. I reče Bog, neka bude svjetlost. I bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra. I rastavi Bog svjetlost od tame, svjetlost prozva Bog dan, a tamu prozva noć. I tako bude večer, pa jutro, dan prvi. I reče Bog, neka bude svod posred voda, da dijeli vode od voda. I bi tako. Bog načini svod i vode pod svodom odijeli od voda nad svodom. A svod prozva Bog nebo, tako bude večer, pa jutro, dan drugi. I reče Bog, vode pod nebom neka se skupe na jedno mjesto. I neka se pokaže kopno. I bi tako. Kopno prozva Bog zemlja, a skupljene vode more. I vidje Bog da je dobro. I reče Bog, neka proklija zemlja zelenilom, travom sjemenitom, stablima plodonosnim, koja svatko prema svojoj vrsti donose plod što u sebi nosi sjeme. I bi tako. I nikne iz zemlje zelenilo, trava što se sjemeni, svaka prema svojoj vrsti. I stabla koja rode plodovima, što u sebi nose svoje sjeme. Svako prema svojoj vrsti. I vidje Bog da je dobro. Tako bude večer, pa jutro. Dan treći. I reče Bog, neka budu svjetlila nad svodom nebeskim, da luče dan od noći, da budu znaci blagdanima, danima i godinama. Neka svijetle na svodu nebeskom i rasvjetljuju zemlju. I bi tako. I načini Bog dva velika svjetlila, veće da vlada danom, manje da vlada noću.
i zvijezde. I Bog ih postavi na svod nebeski da rasvjetljuju zemlju, da vladaju danom i noću i da rastavljaju svjetlost od tame. I vidje Bog da je dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan četvrti. I reče Bog, neka vodom provrvi vreva živih stvorova i ptice nek nad zemljom polete s vodom nebeskim. I bi tako. Stvori Bog morske grdosije i svakovrsne žive stvorove što mile i vrve vodom i ptice krilate svake vrste. I vidje Bog da je dobro. I blagoslovi ih govoreći, plodite se i množite se i napunite vode morske i ptice neka se namnože na zemlji. Tako bude večer, pa jutro, dan peti. I reče Bog, neka zemlja izvede živa bića, svako prema svojoj vrsti, stoku, gmazove i zvjerat svake vrste. I bi tako. I stvori Bog svakovrsnu zvjera, stoku i gmazove svake vrste. I vidjet Bog da je dobro. I reče Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku, sebi slična, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim i stoci, svoj zemlji i svim gmazovima što gmizu po zemlji. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori. I blagoslovi ih Bog i reče im, plodite se i množite i napučite zemlju i sebi je podložite. Vladajte ribama morskim i pticama nebeskim i svim živim stvorovima što gmizu po zemlji. I doda Bog, evo sve vam bilje dajem, što se sjemeni po svoj zemlji i sva stabla plodonosna što u sebi nose svoje njeme. Neka vam budu za hranu. A zvijerima zemaljskim i pticama nebeskim i gmazovima što gmižu po zemlji u kojima je dao života, neka je za hranu sve zeleno bilje. I bi tako. I vidje Bog sve dobro što je učinio. I bijaše veoma dobro. Tako bude večer, pa jutro. Dan šesti. Tako bude dovršeno nebo i zemlja sa svom svojom vojskom. 7. dana, pošto dovrši Bog svoje dijelo koje učini, 7. dana počine od sve dijela koje učini. Riječ je Gospodnja. Svemogući, vječni Bože, čista i Gospodin,